su Covid potvrde besmislene i da i cijepljeni prenose zarazu, vi to potvrđujete, tako npr. sad u Saboru tko je cijepljen ima Covid potvrdu, može prenijeti zarazu za one koji su testirani, tako da slobodno u biti ozakonjeno je da prenose zarazu i to druge države već uočavaju i te besmislene Covid potvrde ukidaju, ne samo iz aspekta ovoga medicinskog nego iz aspekta gospodarstva. Vidimo što se događa, vidimo da medicinsko osoblje nije najbolje bilo zaštićeno jer su oni koji su imali Covid potvrdu, liječnici, medicinsko osoblje mogli prenositi na pacijente zarazu. Trebali ste zaštititi taj sustav, a niste. Ja imam primjer u gradskoj upravi grada Sinja gdje je cijepljena osoba koja se drži mjera donijela zarazu i prenijela ih na sve ostale. Što kažete za Covid potvrde? Prenose li cijepljeni? To me zanima jasno, recite, prenose li cijepljeni zarazu? Kolega Bulj, za Covid potvrdu. Izvolite odgovor. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, poštovani i uvaženi saborski zastupniče. Zanimalo bi me koje su to zemlje ukinule Covid potvrdu? To mi recite pa ćemo onda o tome razgovarati. Ja nemam takvih informacija osim možda Velike Britanije. Dakle ovako, Covid potvrda i to govorimo od početka, to govorimo od početka, ne štiti apsolutno, ne predstavlja apsolutnu sigurnost, ali predstavlja jednu optimalnu sigurnost s obzirom na ono što se ulaže. Dakle, cijena testiranja, sam proces testiranja nisu zahtjevni, a pružaju određenu sigurnost. I da, činjenica je da ponekad i cijepljeni prenose zarazu u daleko manjoj mjeri. Sve je to uzeto u obzir pri zaštiti zdravstvenog sustava, ali vi ne razumijete i sljedeće, da liječnici kada rade sa svojim pacijentima, rade u zaštitnoj opremi. Dodatno su osigurani na onim odjelima gdje postoji bolesnici sa komorbiditetima i sa posebnom dodatnom opremom. Prema tome, epidemiološka struka je napravila sve da zaštiti zdravstveni sustav. Ministre, povrijedili ste članak 238, omalovažavajući saborske zastupnike, govoreći niz neistina. Prije svega, vi ste oni koji ste kršili mjere. Možemo znati na Pelješkome mostu, u lađama našem Jadranu sa estradnim zvijezdama. Vi ste oni koji ste išli, trebaju maske u prostorima, ali kod svoga Urala ulazite bez maski, družite se bez maski. Vi ste oni koji... Kolega Bulj, hvala vam lijepa, dobivate drugu opomenu i molim vas da to ne radite i pozivam i sve ostale. Ovdje nema nikakve veze s povredama Poslovnika. Ministar je održao uvodno izlaganje, bilo je potpuno korektno, iznio je svoja stajališta i ovo su čiste zlouporabe. Kolega Pavliček, izvolite. Povreda Poslovnika, članak 238, vrijeđanje saborskih zastupnika, svih onih koji drugačije misle i propituju odluke stožera i njihove mjere, njihovu efikasnost. Često se ministar poziva da trebamo zajedno djelovati u interesu građana, često se poziva na zajedništvo, jeste li vi djelovali u interesu građana kada ste bili kod vašeg Urara bez maske na licu, je li ministar Banožić djelovao u interesu građana kada je u Spaladium areni bio kolega bez maske Pavliček, na licu. Znači, dobivate, ovo je jedno čisto licemjerstvo s vaše dobivate strane. Dobivate opomenu broj 1 i molim vas da to ne radite. Kažete, on je uvrijedio sve one koji drugačije misle, a sad ste onda vi uvrijedili sve one koji isto drugačije misle, pa kako je to? Pa dajte, molim vas, kad argumentirate, dajte se barem potruditi. Sad smo 1-1. Ajde, molim vas. Idemo sada na replike. Sada je, prva je na redu kolegica Selak Raspudić, izvolite. Ministre Beroš, ne odlučujete vi trebali nam referendum, nego odlučuju hrvatski građani koji su rekli da nam treba referendum. To vam je demokracija. A ja ću vam dati priliku da imamo referendum iskrenosti i da pokažete hrvatskoj javnosti da se bavite činjenicama i znanošću, a ne političkim odlukama. Koji egzaktni parametri trebaju biti zadovoljeni? Dakle, broj hospitaliziranih, broj umrlih, broj zaraženih ili opterećenost zdravstvenog sustava da biste vi ove mjere ukinuli. I drugo pitanje, vaše istraživanje vam je pokazalo da i cijepljeni prenose virus. Dakle, medicinsko osoblje je također bilo zaraženo koje je bilo cijepljeno pa i operiralo u operacijskim salama. Zašto niste iskoristili rezultate tog istraživanja da testirate svo medicinsko osoblje i time zaštitite naše bolesnike, najranjiviju društvenu skupinu i smanjite smrtnost? Te odgovor.
Hvala vam gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovana gospođo saborska zastupnice. Dakle, malo me čudi vaš istup. Naime, zdravstveni stratezi vaše stranke vjeruju u cijepljenje, vjeruju u COVID potvrde i zagovaraju znanstveni i stručni pristup. To je jedini pristup koji nas može obraniti u ovoj pandemiji. Nadalje, osobno sam se potrudio da vam iz ministarstva stignu odgovori na vaša zastupnička pitanja, ne samo zbog toga da ne bi bilo prigovora da oni kasne, nego i zbog toga što su ti odgovori stručno utemeljeni i dali su vam mogućnost da proučite te odgovore i nešto iz njih shvatite. I drugo, da, napravljeno je ispitivanje koje pokazuje da cijepljeni 3 puta manje prenose virus na ostale. Nitko u svijetu, koliko ja znam, to je kolega Capak pa može to potvrditi, nije testirao sve zdravstvene djelatnike jer je to i nemoguće i nepotrebno. Struka je ta koja definira što i kako napraviti. Napravljeno je istraživanje koje je u potpunosti potvrdilo naš rani stav. Hvala. Kolegica Selak Raspudić, ponovo povreda poslovnika. Članak 238. omalovažavanje saborskih zastupnika. Ministar je eksplicitno priznao pred hrvatskom javnošću da nema pojma kada će i po kojim parametrima ukinuti važeće mjere. Vjerojatno kad HDZ-u osvane novi sunčan dan i bude trebalo otvoriti još jedan most. A necijepljeno osoblje se testira za razliku od cijepljenog. Ako možete testirati sve kolegice javne službenike, Raspudić, kako ne možete imati kapaciteta da testirate svo medicinsko osoblje? Nemojte nas nasmijavati svojim kolegice lažnim Selak argumentima. Kolegice Selak, dobivate sada drugu opomenu i sada, nažalost, najavit ću da ću od sada davati opomene već tijekom iznošenja povrede poslovnika, jer se ovdje radi sada već o nekoliko evidentnih kršenja poslovnika, namjernih, svjesno se ulazi u replike, a ne u povrede poslovnika i to jednostavno destruira raspravu, pa ćemo sada malo oštrije onda davati opomene. Kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo predsjedavajući. Gospodine ministre, evo pitao bih vas, odakle vam novci, kad znamo koje su dubioze u vašem ministarstvu, da idete testirati djecu? Ako sami ste sad rekli da Omikron ne ostavlja velike posljedice, pa čak ni na odrasle, srednje dobi ljude, a pogotovo ne na djecu. Odakle vam novci za testiranja, zašto plaćate ta bespotrebna testiranja, a na primjer nemate lijekove u bolnicama za palčiće? Da ne govorim da nema sistematski pregleda za branitelje koji u prosjeku umiru sa 54 godine. Sve je stalo zbog korone po bolnicama, nema sistematskih pregleda. Pitajte ministra Medveda koliko je u prošloj godini umrlo branitelja, prosjek godina je 54, što je puno niži prosjek od COVID-19 koji je prosjek smrtnosti. Hvala vam lijepo. Izvolite odgovor. Hvala gospodine predsjedniče. Pa molio bih vas, gospodine saborski zastupniče, da se malo bolje informirate kad dotičete ovu temu. Prvo, možemo razgovarati o tome koje su to financijske dubioze u Ministarstvu zdravstva. I prije ste o tome govorili, pa je Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa jasno izreklo svoj stav. Drugo, kome fali kakav lijek? Palčići? Dobit će lijekove. Problem je proizvodnja tog cjepiva koje je kasnije došlo. I javni tender Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo nije mogao se realizirati. Stoga su bolnice dobile jasnu uputu da mogu same nabavljati te lijekove. I to čine. Znači, problema nema. Drugo, nitko ne želi testirati djecu da bi proizvao trošak. Međutim, zdravlje košta. Testiranje djece je epidemiološka odluka. Ne samo zbog zdravstvene sigurnosti, nego i zbog prisustvovanja nastavi. To je bio osnovni motiv, ako ste pratili izlaganje ministra Fuchsa. Da djeca budu na nastavi, a ne izolirani kući. Izvolite, kolega Sačić. Poštovani gospodine ministre, prije svega zahvaljujemo svom medicinskom osoblju, posebno bolničkom, koji sada spašavaju ljudske živote. I zahvaljujemo svima koji potenciraju beneficije koje im trebate dati, a sada na gorče stvari. Zašto vaš gospodin Capak ovdje prisutan već godinu i pol dana mi cijepimo, koliko znam i vidimo, naše građane, a oni ne, i naravno oni su skeptični, vi ih zovete antivakserima, vi ih čak neki od vas ste pozivali da im se ne smije dati pristup bolnici, a ti ljudi nemaju uopće pristup da vide
kako to i što je moguće uz taj lijek, uz to cjepivo biti kao nuspojava. Evo ovdje imam mnoštvo papira za različite lijekove, andole, kapi za nos, gaurane, preparate i svugdje piše moguće nuspojave. Zašto nemamo za cjepivo moguće nuspojave? Di je to? Zašto gospodin Zapak koji je sa policijom i vojskom to distribuirao ne da hrvatskoj javnosti? Vrijeme je isteklo, izvolite odgovor. Hvala vam gospodine predsjedniče, poštovani i uvaženi saborski zastupniče. Molim vas. Krivo ste informirani, svaki lijek, pa tako i cjepiva protiv bolesti COVID-19 imaju svoj popis nuspojava. Imaju. I svakodnevno se prati na dnevnoj bazi, dakle, mogućnost pojave novih. To se dojavljuje Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i poglavito Halmedu, koja je institucija koja bilježi sve one učinke cjepiva koje liječnik je obavezan prijaviti ukoliko se dogode nakon cijepljenja. Prema tome, nemojte brinuti o tome, ali činjenica je ovo što ste vi rekli, da svaki lijek od običnih analgetika, antipiretika, antibiotika ima moguće nuspojave koje su čak i značajnije i opasnije od nuspojave ovog cjepiva. Prema tome, niste u pravu kad ste rekli da nema evidencije potencijalnih nuspojava. Zahvaljujem. Poštovani ministre, poslovica kaže bolje spriječiti nego liječiti. Kada je virus ovakav, onda je teško spriječiti, pa se mora liječiti, a što se prije krene sa liječenjem, mislim da je bolji ishod za pacijenta. Mislim da se dosta griješilo u primarnom zdravstvu. Mislim da ministarstvo nije dovoljno radilo sa primarnim zdravstvom, jer često puta se prođe i do 5 dana do testiranja, pa možda još 2 dana do liječnika. Liječnici opće prakse kažu simptomatska terapija, svi se baš ne razumiju najbolje simptome i onda se često razviju teže slike tamo gdje ne bi trebale, teže kliničke slike. Da li planirate sa primarnim zdravstvom ispraviti stvar da oni prije i intenzivnije djeluju na simptome koji se javljaju kod onih koji su zaraženi, pozitivni, pa čak i ako čekaju danima na taj test da budu dobili neku terapiju da se spriječe teži simptomi. Izvolite. Hvala. Hvala gospodine predsjedniče, poštovani saborski zastupniče. Pa postoje vam smjernice za bolničko liječenje bolesnika od COVID-19, mislim da su 3 puta novelirane. Isto tako postoje smjernice za obiteljske liječnike, za primarnu zdravstvenu zaštitu kada je riječ o bolesnicima sa COVID bolešću. Dakle, svi liječnici su upoznati sa time, putem CEZIK-a su na njihove adrese, mail adrese, u njihove sustave upućene te smjernice i mislim da se oni poštuju i da se po njima radi. Izazov dugog čekanja je bio nešto s čime smo se ulovili pred 10 dana u koštac, kada smo osigurali da i liječnici upravo primarne participiraju više u testiranju brzim antigenskim testovima, kao što je Hrvatski zavod za javno zdravstvo procijenio da u tom trenutku uzmemo kao relevantne i brze antigenske testove. Međutim, ipak moram reći da smo napravili neke analize koje se odnose na rad primarne i da kod njih nije pao broj pregleda u odnosu na prethodne godine. Doduše, fizičkih manje, ali su zato znatno porasle telefonske konsultacije. Oprosti.